Pa recimo, ja bih više rekla kao čovjek. Mislim da nam je svima bio uzor i da nam treba svima i ovim sljedećim generacijama da nam treba biti uzor Halid Bešlić. Da. Tačno. I svi su ga zapamtili kao što je on već rekao, kao dobrog čovjeka, a ne kao dobrog pjevača. I to je, ja mislim, jedina svrha u svemu tome. Kad svi mi pođemo na onaj tamo svijet, kad se preselimo, mislim da je to najviše bitno. Da. Jeste li ga upoznali? Ja nažalost nisam. Nisam ni. Nisam, ali imao je priliku čuti baš moju prvu pjesmu. Zato što njegova pjesma Jače od okova pisao je Zike Hurić koji je meni pisao Žensku sudbinu. I dok su njih dvojica bili negdje na kafi, on mu je, taj tekstopisac, pustio mu je moju pjesmu i on rekao da super pjevam, da treba obavezno da snimim pjesmu i da ni slučajno ne odustajem. I te sam riječi zapamtila i eto, žao mi je što nisam imala priliku da ga upoznam.